sete și negrada, Iisule, poteri, ca se ciuie chitara la muzica. Accorsi poi la spada, mirati la canoa, drugina nascia spiesco, sarà canta gentilo. Udruga Žrvanj zajedno sa turističkom zajednicom općine Postrana i općinom Podstranom prije točno 3 godine osmislila je ovaj veoma neobičan i jedinstven događaj. Otkud ideja, kako je cijela priča krenula? Jako spontano i ne možemo, baš sam pod dojmom, ne možemo vjerovati kako se od jednog malog, intimnog, doslovno klubskog eventa. Prvi put je došlo 50 ljudi, drugi preko 100 i sad evo preko 300 ljudi. Ja ne znam gdje su svi ti ljudi parkirali. Mi smo prirasli ovo brdo, morat ćemo se priseliti na od neke mikrolokacije i napravili smo makrolokaciju. Zašto baš Perun, zašto baš Klape a kapela i zašto baš ova lokacija? Stanovnicima ovog našeg podneblja je jako bitno ovo mitološko brdo i ekipa iz udruge se jednostavno, ne mogu se sad točno sjetiti tko, ali malo pomalo se izrodila od puno malih detalja jedna velika ideja za još jedno veće dijelo Litiga event. Svake godine dovedete nove pjevače, nove klape. Koga ste nam večeras doveli, tko je sve pjevao? I uopće kako birate tko će doći ovdje nastupiti ili oni odaberu vas? Ne biramo, nego se guraju. Guraju se ko će doći na red, tako da prvo je bilo nagovaranje, a sad moramo ih i odbijati. Tako da, kažem, prerasli smo sami sebe, ali evo produkcijski vidite i sami da avancajemo iz godine u godinu i stvarno ja ne znam, hvala TZ-u, hvala općini Postrana, stvarno nema riječi. Večerašnji Full Moon Festival ovdje na Perunu otvorio je kvartet Porat. Kako je bilo, kakvi su dojmovi, kako je nastupiti na ovom prekrasnom mjestu? Pa evo, u ovom ambijentu je svakako gušt svirati i pogotovo kad nas ljudi slušaju, prate i zovu nas na bis i nikad i nije dosta. I stvarno bilo nam je zadovoljstvo, mi smo tu domaći i sviramo i na plaži, u hotelima, restoranima, ali ovo je stvarno nešto posebno. Kakav je osjećaj biti ovdje, pjevati a cappella i ne vidjeti doslovno publiku? E, to je malo zeznuto. Vidimo samo svjetla Splita, onda zamišljamo publiku. Ali malo ih čujemo kad je aplauz, onda znamo da su tu. Ali bili su stvarno mirni i onda je nama gušt već i pivati kad su mirni, kad su slušatelji baš prate svaku notu. You saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me saying a prayer for someone I really could care for. And then suddenly... Saša, ti si večeras nastupio na Full Moon festivalu ovdje na Perunu. Prvo te moram pitati, dojmove, kako ti se sviđa ambijent i cijela ova ideja festivala? Ma prvo nisam znao da se treba ovako penjat. Da sam znao, krenuo bi bar uru prije i radio bi ono visinske pripreme. Nisam baš ja fit za ovo, ali iznenadilo me to malo, ali kad sam došao ovdje lipo bava, onda kad su ljudi sili, pa kad su se ova svitla ovako lipa ambientalno upalila, ma prekrasno, stvarno je prekrasno. Ja sam ono oduševljen, onda su počele klape pivat, onda sam sam, radio sam nešto što ne sjećam se sa ikad to radija,
znači a kapela, ali ovo je bez razglasa, bez ičeja, bez ikakve pratnje, samo znači usuvo onako zapivat. A to mi je skoro i najdraže. I ljudi su bili mirni, slušali, poslije su zapivali sa mnom. Meni je bilo super, eto, ja sam stvarno gušta. Stojiš u kantunu, kad okus mišine, ne bi te oprala, tri kotla lušije. Kontradi, draga me ulica, sad mi ostaj s Bogom, čeri punica. Večeras ovdje na Perunu, na ovoj prekrasnoj lokaciji, nastupila je i Klapa Mriža. Da čujem dojmove, kako je bilo ovdje pjevati. Bilo je osvježavajuće. Pogotovo u ovim ljetnim mjesecima kad smo navikli da nas, ono, da nas vrućina obasipa, bila je to ono stvarno prilika za doživjeti nešto novo i pogotovo u ovom ambijentu, u ovakvoj prirodi, nismo nastupali, možda i nikad na ovakvom mjestu. Znači moramo priznati da je ovo definitivno bina od milijun dolara sa pogledom na pola Dalmacije. Je, apsolutno. Čovjek može samo stati i ono, teško je iti pjevat jer se ne može mjeriti sa ovim pogledom i sa cijelim ambijentom i mirisima. To je stvarno nešto što se ne, s čim se pjevač ne sreće često. Kakav bi to festival na Perunu bio bez Klape Praska, domaće Klape? Momci, kako je večeras bilo u ovom prekrasnom ambijentu? Evo je treći put da nastupamo. Meni je sve bolje i bolje, a ja mislim da će biti do godine još bolje. Nama osobno najviše radi publike, a kad prezeš emociju, u biti kad nemaš mikrofona, kad nemaš monitora, razglasa i ničega, ja mislim da emocija više dopire do slušatelja i ove publike koja je došla i to je po meni nagrada. Dajem ti srce, zemljo moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu. I nema sile da mi te uzme, ja bit ću s tobom, ostaću tu. A kako su se atmosfera, lokacija, izvođači i pjesme svidjeli publici? Evo ja moram iskreno priznati kako je ovo moj prvi put ovdje i doista sam pod dojmom. Izvanredna lokacija, izvanredna muzika, glazba, nekako šaka suza, vriča smija i doista sam se i rasplakala i nasmijala. I mislim da je ovo event koji doista treba podržavati puno više i razvijati ga, jer ovakve stvari nam treba u destinaciji. Mislim da je ovo super projekt i nadam se da će se nastaviti u ovakvom smjeru. Ovo mi je drugi put i bilo mi je fantastično. Prvi put sam bila onako, nisam znala gdje idem šta ovako. Drugi put predobro. I svaka čast svakome ko ovo sve organizira. Inače, moja udruga Žrvanje u toj priči. Ja sam mislila to neka zezancija, ali ovo, mislim da svake godine je sve više posjetitelja i da će čak u jednom trenutku imati problem, jer neće imati gdje smjestiti tolike ljude. Tako da će morati razmisliti to možda u nekoj drugoj poziciji, jer ovo je baš doživljaj prave akapele. Onaj ko voli akapelu, ja sam obožavate akapele. I tu stvarno se vidi ko zna pjevat i to je ono srce ovako, puno ko kuća. Si moj svijet.